Različiti oblici nasilja koje se javlja kod maloljetnih osoba, učenika osnovnih i srednjih škola u današnje vrijeme sve je učestalija tema u javnom prostoru. Zbog sve češćeg vršnjačkog nasilja i brojnih faktora zbog kojih dolazi do nasilnog ponašanja, poručuju prosvjetni radnici, neophodno je u cilju prepoznavanja i rješavanja ovih problema uključiti sve, od porodice do institucija. U skladu sa aktuelnom situacijom od strane resornog ministarstva Zeničko-dobojskog kantona, naložene su dodatne mjere prevencije. To su stvari instrukcije koje mi i tradicionalno ovdje radimo, držimo do njih, znači saradnja, redovni roditeljski sastanci da se ove sedmice urade uz prisustvo stručnog organa, znači stručne osobe, pedagoga, psihologa škole, direktora škole itd. Mi to već radimo, ja mislim da ćemo dosta sve to biti završeno na nivou kompletne škole, na nivou svih škola u općini kantonu Zeničko-dobojskom. Onda saradnja, tijesna saradnja, iskrena saradnja između roditelja i nastavnika, raznog starješine, predmetnog nastavnika i raznog starješine, jer svaki nastavnik koji primijeti na svom času kod bilo kog učenika, bilo šta što ga može zaintegrirati u tom ponašanju tog djeteta, dužan da obavijesti raznog starješinu, pedagoga, direktora škole. Prema riječima Fikreta Kurtovića, koji je i predsjednik aktiva direktora osnovnih škola na području općine Kakanj, stanje u školama nije alarmantno. Nova mjera Ministarstva obrazovanja, a koja se tiče prisustva policije u krugu škola, direktor smatra, uticat će pozitivno na učenike jer će se učenici osjećati zaštićeno. Prisustvo policije unutar zgrade škole primijećeno od jučer, konkretno u našoj školi ovdje u jutarnjim satima. To prisustvo policije uliva neko možda povjerenje kod učenika, možda kod nekih i ne, ali mislim da je ipak pozitivno što su tu. Kad se tiče policije, ja bi se ovom prilikom i zahvalio policijskoj upravi Kakanj. Već tradicionalna policijska patrola svako jutro ovdje radi regulisanje saobraćaja ulaska i izlaska u dvorište škole, budu ovdje već i godinama, tako na našoj kapi, tako da nam nekako stvara neku sigurnost u svakom slučaju. Ipak, pored policijske patrole, mislim da nije pogotovo učeniku, ako ima nekih ružnih namjera, jednostavno proći, doći, tako da vjerovatno vodi računa kako će doći. Kvalitetna saradnja između svih relevantnih institucija koje učestvuju u odgojno-obrazovnom procesu je ključna za sigurnost djece u školama. Transparentna i otvorena komunikacija između roditelja, djece, školskog osoblja i drugih institucija uz kontinuiranu podršku i mjere resornog ministarstva, kako smatraju prosvjetni radnici, imaće pozitivne rezultate.